dragi gledatelji, dobrodošli u posljednje kronike grada Pazina ove godine. Večeras iz Pazina donosimo puno novosti i zanimljivosti. Ostanite s nama. Dvanaesti mjesec oduvijek je bio jedan od najljepših mjeseca u godini. Bogati programi, dobra glazba i pregršt sadržaja za najmlađe, ali i one starije, neće izostati ni ove godine u Pazinu. Pa vam danas donosimo nešto više o adventu iz srca Istre. Grad Pazin započeo je prosinačke aktivnosti adventom u srcu Istre. Moramo doista pohvaliti udruge i lokalne ugostitelje koji su se uključili, tako da u Pazinu tijekom prosinca imamo preko 50 programa namijenjenih svim uzrastima, od najmlađih do najstarijih, božićne likovne radionice, izložbe, kinopredstave, koncerti, doista možete, kako se kaže, pronaći za svakog ponešto. Moramo se ovim putem se zahvaliti i turističkoj zajednici Središnje Istre, turističkoj zajednici Istarske županije i udruženju obrtnika koji su evo doista sudjelovali u programima, kao i lokalnim ugostiteljima koji nude zabavu preko vikenda uz DJ-eve, koncerte i sve što je namijenjeno za publiku koja izlazi. Malo nas je vrijeme prolongiralo u otvorenju, ali eto, klizalište radi. Pozivam ovim putem da pratite naše društvene mreže, Klizalište u srcu Istre, gdje redovito objavljamo informacije ukoliko je vrijeme ili prognoza nije naklonjena, tamo redovno objavljujemo. Klizanje je besplatno, naplaćuje se najam klizaljki, tako da radi svakim danom od 10 do 2 i od 15 sati popodne do 9 na večer. Prati ga ugostiteljska i gastro ponuda, tako da možete uživati u kuhanom vinu, džinu, fritolama, palačinkama. 31.12. Počinje program, naravno klizanje, i imamo tradicionalni sada već doček u podne uz grupu Top of the Pops, tako da pozivamo svih da dođu u Pazin. Prošle godine nam je bilo sunce, ove godine ne znamo, ali evo, nadamo se da ćete se dobro zabaviti ako dođete. Nedavno se tako održala i utrka za najmlađe, a Kristina Jurić, predsjednica športsko-rekreativnog kluba Vita, otkrila nam je više. Uvijek pričamo lijepo o sportu, aktiviramo nekako mlade da se priključe i pridruže, ali moram priznati da je sad ovo neko vrijeme kada se više možda bavimo adventom, nekim kolačićima, klizanjima i predstavama i događanjima te vrste, i da se sport nekako malo onako pritajio. U Pazinu to nije slučaj, vi ste i dalje aktivni, pa čak i po ovim stvarno velikim zimama. Pa jesmo, evo, nastojimo i naše najmlađe i odrasle da uči da se da treniraju i da se bave sportom u svim vremenskim uvjetima, u svim godišnjim dobima. Tako da smo i ove godine organizirali našu noćnu zimsku utrkicu Trk na trg s pahuljicom. Što je zapravo Trk na trg s pahuljicom, i možda da saznamo i kako je to zapravo krenulo prošle godine? Pa evo, nekako u suradnji sa ostalim našim, i sa gradom Pazinom, sa gradskom knjižnicom Pazin i sa zajednicom sportskih udruga grada Pazina, i ove godine je Pazinski sprintići, naša najmlađa sekcija, u stvari dio Vite, su organizirali utrkicu gdje želimo, upravo kada je naš grad lijepo ukrašen, kad je onako baš u duhu adventa, nekako i dalje promovirati sport i sportska događanja bez obzira na vremenske uvjete i na ovaj minus koji je evo i trenutno sada u Pazinu. Kako je to izgledalo prošle godine, možda da se malo vratimo na to, koliko tu zapravo djece sudjeluje, koji je uzrast? Pa evo, sudjeluju djeca vrtićkog uzrasta i djeca do 4. razreda osnovne škole. Tako da uvijek imamo veliki broj zainteresiranih, osmislimo im neku priču, tu nam je evo važna i gradska knjižnica, gdje inače surađujemo na još nekim našim događajima. Nastojimo spojiti i sporta i nešto
nešto što ide u sport, a upravo da bude prigodno, tako da je za ovu utrkicu je pahuljica u glavnoj ulozi i evo možemo, prošle godine i ove godine smo pripremili lijepe medaljice upravo na pahuljicu, a naravno i one najbolje smo nagradili sa prigodnim poklonima. Kako je to izgledalo ove godine, jeste li vi zadovoljni kao organizatori? Pa naravno da jesmo, ono, vidjeti toliko djece i njihove roditelje, članove obitelji i prijatelje da se zajedno vesele na jednom takvom događaju, u ovom blještavilu, u ovom lijepom ozračju, bez obzira što je bilo hladno. Eto nas, zbog takvih stvari, upravo ono, kad vidimo tu radost i sreću na dječjim licima, onda se sve isplati, pa i malo potrpiti na ovom minusu. Pretpostavljam da djeci to nekako ne smeta, dok se druži, dok se zabavlja, toplo se obuče, bitno je da se nešto događa. Pa i te sportske programe oni jako, jako vole. Nekako su svjesni, čini mi se, što više pričam s njima i kad ste organizirali onu predivnu utrku još u Kaštelu, da jako vole i kad ih se uključuju takve stvari, vole biti aktivni i da je važno čuvati naše tijelo, hraniti se zdravo i vježbati. Pa naravno, evo, upravo oni trebaju tako na taj način potičuju odrasle, a i obrnuto da se bavimo bez obzira i ništa nam ne smeta. Važno je samo se prilagoditi uvjetima. Pa da li je to čak bila kiša, snijeg ili čak i pretjerano sunce, uvijek je, čak je lakše malo ovako, noć je, svjetlo. Noć ima posebnu jednu čar i ova svjetlo obještavila, bilo je baš predivno na našoj utrci, tako da se nadamo, evo ovo je bilo već drugi puta da će to postati tradicija u našem gradu. Kako je spomenula Kristina, uključena je i gradska knjižnica Pazin. A ravnateljica knjižnice nam je ispričala više o bajkovitom programu koji je u Pazinu već dobro poznata tradicija. Mi kao knjižnica uvijek smo vezani za knjige, a ovo predbožićno vrijeme za priče, za bajke, za maštanje, za snove, za zagrlje, za toplu dekicu, čitanje, pripovjedanje priča i šalicu toplog čaja. Mogu i kolačići, dobrodošli su. Mi ćemo pričati priče, a vi nam ispecite kolačiće. Evo, svatko po nešto. Bajkoman je projekt gradske knjižnice Pazin koji ide 12. godinu za redom. Nije to ništa novo, to je jedan od prvih projekata kojeg je pokrenula knjižničarka Marina Marušić, gdje u predbožićno vrijeme slijedi niz programa, predstava, pjesmica, pripovjedanja priča, ali je temelj da ih djeca izvode za djecu. A osim što ih djeca izvode za djecu, uvijek tu imamo i gostujuće programe, predstave, umjetnike koje pozivamo. Pa čak i u vrijeme COVID-a imali smo nažalost online bajkomaniju, ali nismo odustali od programa na našem YouTube kanalu Gradske knjižnice Pazin. Mogla se pratiti bajkomanija, programe koje nam je tada osmisla bajkopričalica Sandra Vukoja, mi sami, drugi pripovjedači bajki, naš djed Mraz koji nam je pripovjedao, naša dječica koja su se snimala. A evo, ove godine veseli nas 12. bajkomanija, nakon dvije godine krećemo opet uživo, ali bit će malo i virtualno, da ne odustanemo od svega. Evo, ako mogu, ja imam ovako, skrenut ću pogled, imam jedan podsjetnik, ne bih voljela ništa propustiti. Bajkomanija u pravilu uvijek ide u tjednu prije Božića i uvijek nekako u popodnevnim večernjim satima oko 18 sati. Međutim, valjda ove godine toliko su svima falili programi uživo da nam se javilo toliko odgojnih skupina koji žele sudjelovati u programima i pokazati što su oni to smisli, koju predstavicu, pa smo mi ove godine bajkomaniju radili i ujutro i popodne. Tako da, evo, krećemo u ponedjeljak ujutro u 10.30, gospodin Vagel, predstavicu pričicu koju nam izvodi odgojna skupina Zujelice iz dječjeg vrtića Olga Ban Pazin. A klasika, popodne na bajkomaniji 18 sati, ide sa našom odgojnom skupinom Krijesnice iz dječjeg vrtića Olga Ban Pazin koji nam izvode Zimski sjaj, mislim da je ovo riječ o jednoj pjesmici, a u goste nam dolazi Igor Baksa, glumac, redatelj, umjetnik i nastupa kao tata slikovnica sa svojim programom i pričamo kao tata slikovnica strašnu priču i mačak ručak. Zaista nas zanimljuje suradnje, surađivali smo s njim s Ovcem na kutiji, a veseli nas eto da nastavljamo i na bajkomaniji. U utorak sljedeći dan, opet u 10.30 ujutro, dolaze nam u goste. Evo, zvučna kulisa i oni pozdravljaju bajkomaniju sirenama. Dolaze nam u goste listić iz dječjeg vrtića Olga Ban Pazin i donose nam svoju pahuljastu čaroliju.
u 18, utorak u 18, u holu Spomen doma kao i svi programi. Ekipa, mi smo nazvali GKP ekipa, znači ekipa iz Pazinske knjižnice, djeca koja poslije škole dolaze kod nas pisati zadaće, proboraviti slobodno vrijeme. Evo, s kolegicom Marinom upravo imaju zadnju probu i izaći nam Oliviju i Vilinske princeze. Tako da, evo, svoje slobodno vrijeme provode i u knjižnici, a u gosti nam dolazi i Montessori dječji vrtić Mali princ sa Starog Pazina sa pričom u šumi Svetog Nikole. Srijedu, naravno, opet počinjemo jutro s bajkom, a ovaj put u 10.30 Gradska knjižnica Pazin priča bajku za dobro jutro. Na tragu prijašnjih godina jedna bajka će biti sigurno mala, pa će biti to nešto više, a u 18 sati u gosti nam dolaze dječji vrtić Pičan, Lišnjak iz Pična, drago nam je da imamo i goste, sa predstavnicom Djed i Repe, kažu raspjevani Pičanci, a dolaze nam Bubamarci, Pčelice, Pčelice 1, znači sve dječji vrtić Lišnjak, a opet dječji vrtić Olga Ban Pazin, ali ovaj put pazinski novaki, naši zvrki, dolaze isto popodne i izvode nam predstavicu Ogledalce. I četvrtak, evo da malo nakon svih ova treba i kovita dana ne bude nagli prekid, četvrtak ide online u 10.30 ujutro bajka za dobro jutro i popodne u 18 još jedan online program na našem Facebook i YouTube kanalu. Lijepo, maštovito i jako puno toga. Pa da, kako smo krenuli, mislim, ono, morat ćemo produžiti našu bajku manju i na 5 dana. Bilo je tih, i bilo je i 5 dana, ali evo, krenimo sad skromno sa 4 jutarnje i popodne. Veseli nas evo što su nam se i vrtići i odgajiteljice i područni vrtići i gostujući Pičan, mislim da nam oni čak po prvi puta dolaze, što su nam se uključili Igor Baksa iz Zagreba, dolazi, potegnut će samo radi nas i odmah vraća, nećemo ga uspjeti duše zadržati, ali evo, posjetite nas, pratite nas, dođite, ako niste u mogućnosti, ono s početka ovog priloga, Dekica Čaj ovog javljanja Dekica Čaj, knjiga, keksići, trenutak za sebe, zagrlje i uživancije uz priču. Pučko otvoreno učilište također organizira programe koji će oduševiti male, ali i starije Pazinjane, ljubitelje dobre glazbe. Što nas očekuje od kinoprograma i koncerata, doznajemo od Darka Tumpića. 12. mjesec je pun aktivnosti u Pazinu, pogotovo kod nas u Spomen domu. Gledat ćemo pratiti kinoprogram koji imaju ostala kina. Evo sada nas u petak očekuje prikazivanje Avatara. Imat ćemo i filmove koji nisu samo blockbusteri, već i drugu produkciju. Sada već ima i puno dobrih hrvatskih filmova, općenito ne američkih filmova, ajmo to tako reći. Odlično su nam posjećeni dječji programi, pa ćemo tome posvetiti posebnu pažnju. Također Cvrčak i Mravica, kao jedan hrvatski crtić koji je isto tako jako zanimljiv. I evo, nastojat ćemo zadovoljiti publiku svake dobi i svakakve zapravo različite interese. Osim bogatog kinoprograma, možda nekako šlag na torti je i sam koncert koji će se održati upravo u Spomen domu, o čemu je riječ? Pa evo, htjeli smo također svim našim gledateljima, slušateljima, posjetiteljima pružiti jedno posebno iskustvo. Ugostit ćemo Klapu Kambi, Kaštel Kambelovac. I ono što volim napomenuti kod nas u našoj dvorani, koja ima gotovo 600 mjesta, bit će jedan lijep i ugodni koncert. Ugodni iz razloga što ćemo, evo, potrudit ćemo se zagrijati iz dvoranu, da nam svima bude toplo, a Klapa Kambi će se potruditi da zagrije naša srca. Treba li možda spomenuti već nešto i za sljedeću godinu ili samo neka zapravo Pazinjani prate program i sve mogu pronaći kod vas ili što se i kaže doći ovdje i pitati? Ipak se zna da ovdje nekako mogu svaki put i doći i pitati i saznat što se priprema. Svakako neka prate naš program. Mi ćemo nastojati ono što nam je cilj da se programi nastave i kroz prvi i drugi mjesec, da ne bude nikakvo zatišje, već da za svakog bude ponešto, pogotovo kad nekako splasne božićno-novogodišnji ugođaj, da nam ostane opet programa kroz koje možemo ovu zimu lakše prezimiti. I Centar za mlade Alarm radi punom parom, a u 12. mjesecu odlučili su organizirati završnu prezentaciju programa o kojem smo govorili i prošli mjesec u Kronikama.
Razgovarali smo s tajnicom centra Robertom Špoljarić o planovima za sljedeću godinu te nedavno održanoj prezentaciji. Tijekom ovih godinu dana organizirali smo stvarno različite susrete, filmske, kreativno pisanje, likovno stvaranje, fotografske radionice, i sad je nekako vrijeme da to obilježimo jednom velikom izložbom, jednom završnom produkcijom i završnim božićnim druženjem. Završna produkcija održala se 17. prosinca u Kaštelu i prisustvovali su sudionici KUSEV-a, odnosno cijelog projekta ZAME, za aktivne mlade. O projektu smo dosta pričali prošli put, ali evo sad kad je nekako sve završilo, kakve su reakcije samih polaznika, sudionika projekta, naravno vaše reakcije? Pa nekako čini mi se da je Centar za mlade Larm Pazin postala baš prepoznatljiva udruga mladih i za mlade na području Pazina, rekla bih i šire, i nekako omogućilo nam je da imamo direktnu vezu s mladima i da zajedno kreiramo neke nove ideje i provodimo ih. Završna produkcija predstavlja sukus svih događanja u ovih godinu dana, a naglasak je stavljen na te kulturno-umjetničke susrete, tako da su sudionici imali prilike čuti čime se bavio knjiženi klub u posljednjih godinu dana. Izloženi su radovi fotografskih radionica, likovnih radionica, odnosno one modne ilustracije koje su članovi izrađivali, te čuti što su to sudionici pisali na kreativnom pisanju. U interesu nam je bilo privući sve zainteresirane, dakle 16 plus gornje granice nemamo, tako da pozivamo još jednom tko da se želi družiti s nama, da želi razvijati svoje umjetničke sposobnosti, neka nam se priključi u 2023. I zadovoljni smo što možemo najaviti da zapravo druge godine nam je ponovno odobren projekt, tako da idemo u drugi nastavak ZAME Bajka. Tako da to je postao nekakav, rekla bih, redovan program udruge i nastavit ćemo se družiti s kusevima i pisevima i svima i svačime. U program prosinca u Pazinu uključilo se i udruženje obrtnika na vrlo zanimljiv način, a o tome nam je više ispričala Alison Merlić, tajnica udruženja obrtnika Pazin. Udruženje obrtnika Pazin se više godina uključuje kroz različite aktivnosti organizacije adventa u Pazinu. Tako smo učinili i ove godine. Više godina smo se uključivali kroz promociju trgovaca i ugostitelja. Ove godine smo to učinili sa frizerkama. Jedna od važnijih zadaća udruženja obrtnika je upravo promocija obrta i obrtništva, pa smo na tom tragu odlučili ove godine napraviti jednu jako lijepu aktivnost sa frizerkama, a odlučili smo se između ostalog i iz razloga što na Pazinu, u Pazinu i u okolici djeluje i gravitira mnogo frizerskih salona. Na koji način su to frizeri uključeni, odnosno što će oni to raditi? Pa projekt se zove Pazin Kids Frizz, to je prvi ove godine koji se održava. Uključilo se 12 frizerskih salona sa područja Pazina i one će dočekati 12. prosinca dječicu u dvorani Istra u Spomendomu, gdje će izrađivati štosne lijepe frizurice, a uz frizerke isto tako da salon bude potpun, uključili su se i face paintisti. To će biti naš obrtnik Josip Turbanović i cure iz društva Naša djeca koje će crtati zanimljive stvarčice po licu dječici. Znači, zanimljivo su djeca uključena i djeca će dobiti i uspomenu i zabavu taj dan, a opet se nekako i zapravo obrtnici su se uključili u taj, znači spajamo nekako ugodno i korisno. Tako je, želimo razveseliti našu djecu Pazina i okolice. Vjerujemo da su Pazinjani uživali u mnogim programima, a tako će i u onim nadolazećima. Svakako razloga ima za posjetiti središnju Istru, pa ukoliko ste u mogućnosti, planirajte posjet adventu iz srca Istre. Puno se ulagalo ove godine u grad i njegovu infrastrukturu. Za kraj kronika razgovarali smo s gradonačelnicom grada Pazina, Suzanom Jašić, o projektima i planovima te radovima koji su se provodili.
Upravo, počet ću sa sadašnjim vremenom, ono što prvo upada u oči to je početak izgradnje trgovačkog centra Pazin na području Starog Pazina, mijenja se okoliš, to je privat investitor, međutim evo već na ljeto će trgovački centar biti otvoren. Što se tiče evo grada Pazina, mi smo upravo završili dvije, recimo to tako, rekonstrukcije i proširenja kolnika. Prvo je na Dubravici gdje smo popravljali oštećeni kolnik i stabilizirali šahtove, riječ je o investiciji od nešto preko pola milijuna kuna. Na Drazeju smo također imali investiciju od preko pola milijuna kuna gdje je više od polovice dalo Ministarstvo unutarnjih poslova kako bi se riješila jedna opasna točka, tu smo širili nogostup i sad evo početkom godine bit će riješena i elektrifikacija tog dijela nogostupa, tako da jedan tamni dio grada postaje pješački prilagođen i osvjetljen. Evo danas i sutra upravo se asfaltira dio nerazvrstane ceste prema selu Šipraki, dakle od makadama dobivaju napokon cestu, riječ je o jednom selu koje se nalazi u našem brdskom dijelu Pazina, tako da vjerujem da će im biti sada puno lakše dolaziti i odlaziti. Također, najavila bih da će u siječnju početi rekonstrukcija glavne prometnice kroz Pazin. Riječ je o investiciji od skoro 2 milijuna kuna gdje jedan veći dio snose Hrvatske ceste. Idemo na kompletnu zamjenu asfalta, na prilagodbu nogostupa osobama s invaliditetom, na podizanje pješačkih prijelaza kako bismo umirili promet. To je preduvjet za micanje tranzitnog prometa teških kamiona kroz grad. Dakle, sad imamo sve zaobilaznice, tako da bi na neki način ta prometnica trebala značajno umiriti promet kroz Pazin i zapravo spojiti više grad u jedan. Evo, to su samo neki od naglasaka. Naravno, za rekonstrukciju ove glavne prometnice kroz grad tražit ćemo razumijevanje građana kroz 2 mjeseca. Biće naravno otežano prometovanje, bit će izgubljenih živaca i redova i tako dalje, ali to se mora napraviti. Imamo dakle i prometni elaborat, mi ćemo gledati da to stvarno napravimo najbolje što možemo. Prometni stručnjaci su na tome radili, međutim znamo da je Pazin u rupi i da nemamo neke sad prekobrojne mogućnosti ulaza i izlaza. Imamo što imamo, dakle ja ću, evo, pozvat ćemo na strpljenje. Međutim, evo, kad završimo, vjerujem da će to biti puno bolje. A sad naravno tijekom godine radili smo i na mnogim drugim stvarima, prije svega evo, uspjeli smo završiti gotovo sve osim jedne akcije vezane za Pazin proračun. Dakle, tu je bilo riječi o, ne znam, čišćenju platoa, obnove društvenih domova, prilagodbe nogostupa, dakle niz velikih raznih akcija za koje su građani sami glasali. Tako da zapravo stalno se nešto negdje uređuje i kopa, onoliko koliko si možemo priuštiti, ali evo imamo i ozbiljne planove i za sljedeću godinu, o tome ćemo drugom prilikom. Pretpostavljam da su građani zadovoljni što se na neki način i sluša i njihove potrebe i što se pogotovo posebice pretpostavljam i ovi van Pazina okolna mjesta što se ulaže u taj dio, znači ne ide sve samo u centar grada, a vjerujem da će ova i velika prometnica u centru riješiti posebice možda olakšati i najmlađima odlazak u školu recimo. Je, dakle ova glavna prometnica i ovaj nekako brzi taj tranzitni promet kroz grad je noćna mora svakog roditelja koji ima dijete od 6-7-8 godina kad ta djeca počinju evo samostalno ići u školu i na slobodne aktivnosti. Tako da to je nekako želja, nam je da to bude početak umirivanja i polako micanja prometa iz grada, ali za to trebamo još jako, jako puno preduvjeta. Imamo naravno problem sa nedostatkom parkirnih mjesta, dakle treba tu ići korak po korak, kad nešto uzmete morate nešto i dati. Što se tiče dakle naših mjesnih odbora, pored Pazina i Starog Pazina kao dva urbana mjesna odbora, mi imamo i deset ruralnih ili polururalnih mjesnih odbora. Evo, ja doista osjećam izuzetno veselje kad odem tamo, jako su vrijedni ljudi,
na području mjesnih odbora je nekad dovoljan samo podstrek, dakle da ih se sasluša, da se grad uključi u neku akciju sa jednim manjim dijelom financijske potpore i oni su spremni napraviti puno, puno više. I zato evo, stvarno imamo domove koje ti ljudi obnavljaju, drže, organiziraju razna događanja. Njihovi zahtjevi se uglavnom temelje na asfaltiranju, na popravljanju cesta, na elektrifikaciji, dakle na nekom dijelu standarda koje građani u centru ne propituju više, tako da ipak moramo, dakle, ujednačiti ipak malo te uvjete života. To nisu sela kakva su nekad bila, dakle zahtijevaju i neka uređenja. Dobar dio naselja, građani sami uređuju. Dakle, doista imamo aktivne i strpljive građane. U gradu naravno uvijek kako je život brži, tu ima i manje strpljenja, međutim nastojimo evo saslušati sve građane ili barem većinu, uvijek nikad ne možete svih, uvažiti njihove potrebe. Dakle, realno te potrebe postoje. Kao što u domaćinstvu imamo potrebu za svime, ali kad dobijemo plaću onda odlučimo što ćemo, znači idu režije, pa ne znam, stanarina, hrana i tako dalje, i onda idete vidjeti šta je ostalo za, ne znam, knjige, kino, garderobu, e tako moramo i mi. I stalno iz dana u dan moramo razmišljati što je hitnije, gdje je potrebitije, pa onda se mora ipak paziti na tu neku ravnomjernost, da ne možete sve ili više u jedan mjesni odbor, a pet ih zapostaviti. Dakle, to je zapravo jedna čipka koju morate svakog dana tkati da ne bi negdje bilo previše, negdje premalo. Imamo koliko imamo i s tim se pokrivamo i evo nastojimo da se ipak nešto događa i da ljudi vide da se vodi pažnja o svemu i nekako, evo, ja sam na kraju, nakon ove teške godine, zapravo i zadovoljna, jer preživjeli smo je, to je važno, evo i zdravi smo i radišni i radimo i stalno nešto apliciramo i dobivamo, pa evo, nekako mi se čini da uspijevamo. Svakako uspješna godina, pretpostavljam da je i u budućnosti da vas čeka i još možda i uspješnih. Moram iskoristiti priliku kako se bližimo kraju godine, kako ova i zadnja kronika ovoga mjeseca. Možda ako želite, ne znam, čestitati Božić i Novu godinu vašim sugrađanima ili im se obratiti možda sa kojom rečenicom? Evo, apsolutno. Dakle, kao što sam rekla, iza nas svih zajedno je teška godina. Dakle, pogodila je kriza sve sektore, sve obitelji, sve građane. Međutim, mislim da je evo stvar u tome da možda više osjećamo i neko zajedništvo u ispunjavanju naših zajedničkih potreba. Možda da manje a priori kritiziramo, tu ne mislim na sebe kao na dio vlasti, nego općenito jedni druge. Dakle, kroz skrivanje, kroz anonimnost na društvenim mrežama, kroz to vijeće, dakle taj razgovor koji je zapravo monolog ljudi koji vrijeđaju jedni druge je nešto što zagađuje zapravo tu neku javnu komunikaciju i stvara neke jazne povjerenje. Mislim da trebamo ipak malo se odmaknuti i vidjeti ono što stvarno ne valja. To trebamo iznad duše pokušati promijeniti. Ono što valja ili što je nešto što je iz dobre volje, a možda griješi, treba dati šansu, treba potaknuti, treba pomoć. I evo, grad Pazin radi sve da to i bude. Evo, pozvala bi i građane da ponekad, evo, kad nešto možda primijete da nešto ne valja, neka, evo, ponekad iniciraju neku promjenu, oni budu ta promjena, ne znam, pokupe smeće ili odlože smeće na propisno mjesto, neka, ne znam, organiziraju neku akciju. Dakle, mi tu uvijek sa radošću gledamo, pratimo, pomažemo. Znači, počnimo evo od sebe. Inače, ja volim reći da Pazim da su građani i građanke stvarno aktivni i jesu. I zato bi, ja bi ih od sveg srca čestitala i Božić i Novu godinu, jer upravo zbog toga što evo radim i sa sjajnim ljudima, sa Pazinjanima i Pazinjankama i zato što se s njima susrećem, znam da se ne osjećam usamljeno nekad u onom
nekad vas čemer i jad vas poklope, jer mislite da ne možete napred, nemate sredstava, puno je problema i tako dalje, onda se uvijek mislim, pa gledaj ono kako ti ljudi potežu, stalo im je, i onda se osjećam kao, ba dobro, budemo mi to nekako svi skupa. Evo, dakle, svi skupa ćemo nekako napred, ja sam optimistična, mislim da dolaze neke možda bolje godine, sad je pitanje što je bolje i za koga, ali vjerujem da će se ipak događati dosta pozitivnih stvari, a one negativne isto se uvijek događaju, ali moramo vidjeti što iz njih možemo naučiti. Stigli smo do kraja još jednih kronika grada Pazina. Dragi Pazinjani, drage Pazinjanke, od srca vam želimo sretnu i uspješnu novu godinu te čestit Božić. Hvala vam što ste nas pratili i ove godine, a budite svakako s nama i sljedeće u nadolazećim novostima i zanimljivostima iz srca Istre.